Dobar vam dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u Tjedni vrtuljak. Vaši su voditelji Jurica i Anđela. Jurice, kako si? Kako provodiš dane? Dobro sam, hvala na pitanju. Odlično. Provodim dane pa uobičajeno. Škola je tu, obaveze, ali uspijem naći vremena za igru. Naravno, dani su lijepi i sunčani, pravi proljetni. Lijepo je čuti ptice kako radosno cvrkuću, vidjeti šarenilo livada u cvijeću. Nije ni čudo što je mnogima ovo najdraže godišnje doba. A mnogi se i zaljube upravo u proljeće. Jesi li se ti možda zaljubio? Anđela, daj, nemoj me zezati. Možda i jesi, ali sad nećeš reći. Ah, vi cure, stalno vam neke ideje padaju na pamet. Anđela, bolje reci, imamo li spremne vijesti za Tjedni vrtuljak? Imamo, Jurice. Onda, što čekamo? Neka se zavrti u šarenim bojama naš Tjedni vrtuljak. Topli su dani, ljeto će nam uskoro stići, a jedan grad na moru ljepotom se diči. Jurice, probaj pogoditi koji je naš grad proslavio naslov najbolje europske turističke destinacije, to jest odredišta. Možeš li mi malo pomoći? Naravno. Grad je poznat po prekrasnom moru i plažama, po morskim orguljama i crkvi Svetog Donata. Znam, to je Zadar. Poznat je još i kao grad košarke. Bravo, sve znaš. Zadar je taj naslov osvojio još u veljači, a gradonačelnik Zadra Božidar Kalmeta primio je sad i plaketu, dokument kojim je to službeno potvrđeno. Ponosni smo. I čestitamo. Zagrebački park Maksimir jedan je od najljepših parkova u Europi. Mi to već dugo znamo, a portal najboljih europskih odredišta to je službeno potvrdio. Park Maksimir osnovan je krajem 18. stoljeća, a danas je okružen gradskim naseljem. Ipak i dalje je sklonište za čitav niz biljnih i životinjskih vrsta, a čuva i 100-godišnju hrastovu šumu. Super vijesti s juga i sjevera. Ne dolazimo daleko, već u susjedstvo. Naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović bila je u službenom posjetu Bosni i Hercegovini i pružila joj snažnu podršku za ulazak u Europsku uniju. Europska unija je zajednica europskih država. Predsjednica je rekla da će BiH svojim kulturnim bogatstvom zasigurno obogatiti Europsku uniju. A rekla je i da Bosna i Hercegovina ima pravog prijatelja u Hrvatskoj. Baš lijepo. Prijateljstvo je najvažnije. Slažem se. Daj 5 za naše prijateljstvo. Europa nije samo prepoznala prirodne ljepote sjevera i juga, već i naše kulturne ustanove, točnije muzeje. Odlazimo na istok Hrvatske u Zlatnu Slavoniju. Točnije u herojski grad Vukovar. Vukovarski muzej proglašen je u Španjolskoj najboljim europskim muzejem, između 49 gradskih muzeja. U muzeju se može puno toga vidjeti i naučiti od prapovijesti prvih kultura, a mogu se poslušati i uspavanke koje su se nekad pjevale djeci za laku noć. Muzej je obnovljen 2014. godine, a djeca rado dolaze u njega kako bi bolje upoznala povijest svoga grada. Bravo za naš Vukovar! A Hrvatska i Kina potpisale su 11. travnja ugovor o kulturnoj suradnji. Dvije će zemlje još više surađivati na svim područjima kulture i umjetnosti. Raznim gostovanjima na festivalima te suradnji sa muzejima i sajmovima knjiga. Tisuće hodočasnika i vjernika iz cijele zemlje s velikim je oduševljenjem dočekalo pred Zagrebačkom katedralom neraspadnuto tijelo svetog Leopolda Bogdana Mandića. Svetu misu u Zagrebačkoj prvostolnici predvodio je sisački biskup monsignor Vlado Košić. Do četvrtka navečer tijelo svetog Leopolda bilo je izloženo u Zagrebačkoj katedrali u blizini zemnih ostataka blaženog kardinala Alojzija Stepinca. A nakon svete mise u 19 sati svećevo je tijelo preneseno u župu i samostan svetog Leopolda Bogdana Mandića u Zagrebačku Dubravu gdje će biti izloženo do 18. travnja.
Jurice, ne znam jesi li primijetio, u današnjem smo Brtuljku obišli gotovo cijelu Lijepu našu. Ipak nismo. Nismo bili u Istri. Tamo je održana Karmelijada od 8. do 10. četvrtog. Što je to Karmelijada? To je susret na kojem svake godine sudjeluju mladi koji su članovi zajednica mladih Karmela Božanskog srca Isusova. Održava se pod geslom Boga u svima gledati, Boga u svima služiti, Boga u svima ljubiti. Sudjelovalo je oko 160 mladih iz Hrvatske i BiH, a bili su smješteni u Pazinu. Naziv Karmelijada dolazi od crkvenog reda Karmeličana koja je osnovala grupa pustinjaka na gori Karmel. Centar za kulturu Trešnjevka grada Zagreba 9. godinu zaredom organizira festival dječje knjige. Pozvani ste svi, upoznajte divan svijet književnosti. Festival traje do 26. travnja. Održat će se i susreti s brojnim književnicima i ilustratorima, ljudima koji rade crteže, odnosno ilustracije, za knjige. I najvažnije, kao i svake godine, djeca pomažu djeci. Tako je, svi koji žele mogu darovati knjige za djecu Gunje u Slavoniji, gdje su prije 2 godine bile velike poplave. I za djecu Tovarnika. Neka je što više ovakvih akcija. Slažem se. Ostajemo i dalje u svijetu knjige, ali i na Trešnjevci. Vodimo vas u knjižnicu Tina Uljevića. Zanimalo nas je što naši vršnjaci najviše vole čitati, osim lektire, naravno. A saznali smo dosta i o knjižnici. Režija može prilog. Hvala. Dobar dan, s nama je Katarina Cviljak, informatorica u knjižnici Tina Uljevića u Zagrebu. Pitat ćemo je što sve djeca mogu raditi u knjižnici. Dakle, dobar dan i dobrodošla u knjižnicu Tina Uljevića. Djeca zaista mogu činiti različite stvari u knjižnici. Prije svega posuđivati knjige, to su najčešće lektire, jel tako? Osim toga mogu čitati časopise. Mogu sudjelovati u različitim radionicama kreativnim koje su za njih ovdje organizirane. Kod nas se čak uči i kineski jezik. Djeca mogu igrati kompjuterske igrice koje su popularne. Nadalje, mogu pisati zadaće. Kao što vidiš, imamo lijepi prostor gdje se mogu smjestiti i gdje mogu učiti. Tu su uvijek vrijedne tete knjižničarke koje su jako, jako susretljive i koje im uvijek mogu pomoći u svakom trenutku. Ne? Ako im je potrebna pomoć, recimo, u pisanju zadaće, u pronalasku nekakve literature. Dakle, stvarno, djeca mogu svašta ovdje raditi. Mogu se igrati, provesti neko vrijeme sa svojim prijateljima. Knjižnica je i mjesto susreta. Kakve škole treba završiti da bi bio knjižničar? Da bi bio knjižničar, prije svega moraš završiti fakultet. To može biti bilo koji 4-godišnji studij, a potom možeš završiti i dopunski studij bibliotekarstva na Filozofskom fakultetu. Ja sam kao prvi studij završila geografiju na Prirodoslovnom matematičkom fakultetu i potom sam završila bibliotekarstvo na Filozofskom fakultetu. Može se završiti i dodiplomski studij samo na Filozofskom fakultetu. Dakle, ima se što učiti. Nije samo bibliotekarstvo, posuđivanje knjiga. Ima tu stvarno svašta. Što djeca vole čitati i što im vi preporučate? Pa, djeca vole čitati zaista svakakve knjige. Oni vrlo rado čitaju knjige za odrasle, ali to im ipak ne preporučujemo, jer sve dolazi u svoje vrijeme. Vole čitati i lektiru, ako su im zanimljivi naslovi. Isto tako preporučujemo obično knjige koje se bave njihovim problemima, koje rješavaju njihove probleme na neki način i dotiču se onoga što njih muči. To su knjige najčešće o odrastanju. I to im najčešće i preporučujemo. Kauboji naši najbolji su znamo i zato im od srca čestitamo.
Naši su rukometaši pobijedili Norvešku i izborili plasman na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Odigrali su utakmicu bez greške i njihova pobjeda nije bila upitna ni u jednom trenutku. Rezultat je bio 27-21. I hvala je vrijedan! A u talijanskom gradu Kanazei završeno je europsko natjecanje u umjetničkom klizanju. Članice zagrebačkog kluba Ledo, Tena Čopor i Hana Kosić osvojile su druga mjesta kao juniorke, a Katarina Kitarović bila je četvrta u svojoj kategoriji. Bravo za naše klizačice, baš im dobro ide. Anđela, malo po malo i stigli smo do prognoze. I sljedeći tjedan sunce će nam sjati, a poneki oblak niže temperature dati. A ako zapuše vjetar ili padne koja kap kiše, to je u redu, u opisu proljeća tako i piše. Budite nam dobri makar, znamo da jeste veseli dobre volje. Malo se pomučite i poslije škole sve naučite. A onda uživajte u igri i druženju s prijateljima. Budite i sljedeći tjedan uz tjedni vrtuljak. Jer mi smo tu zbog vas. Gledajte nas! Bok!